Automobilističko prvenstvo Hrvatske za 2022. je završeno. Sezonu je zaključio posljednji ovogodišnji autoslalom, a na istom je titulu u generalnom poretku osvojio vozač AMK Zanatlija Dario Merlić. Zadnje subote u studenome vozačice i vozači autoslaloma okupili su se u Dubravi kraj Vrbovca kako bi odmjerili snage na utrci službenog naziva Treća nagrada Dubrave 1094. Utrku je organizirao zagrebački autoklub Delta pod pokroviteljstvom općine Dubrava. Poznato je da su članovi Delte među najaktivnijim organizatorima natjecanja za prvenstvo Hrvatske. Sve ono što je klub planirao od početka godine se je realizirano. Vrlo smo zadovoljni, profiliralo se niz mladih naših sudaca, mlađa ekipa koja će u budućnosti sasvim sigurno održati taj nivo kvalitete organizacije priredbi. I za sljedeću godinu smo priredili isti broj utrka. Nastupila su 42 natjecatelja, a na ovom, sedmom i završnom autoslalomu sezone, odlučivalo se o prvacima u većini kategorija i klasa. Nakon prijepodnevnih treninga, natjecanje je otvoreno kratkom ceremonijom, na kojoj su okupljene pozdravili Dražen Mesec iz autokluba Delta, Dragan Serden kao predstavnik vodstva Hrvatskog auto i karting saveza, te Antonio Badrov u ime općine Dubrava, koji je samu utrku i otvorio. Pozivam sve natjecatelje da u fer i korektnoj borbi dobijemo najbolje u disciplini autoslaloma u ne znam 20 i nekoj već sezoni autoslaloma Hrvatskog auto i karting saveza. I na kraju ono što je bitno, nema stajanja, pripremamo već sezonu 23. Zato ću pozdraviti domaćine, zahvaliti im se na gostoprimstvu i reći računamo za dugogodišnju suradnju. Hvala vam svima. Dobrodošli u Dubravu, ugodno se osjećate ovdje i svim natjecateljima želim što bolju vožnju, što sigurniju. I eto, proglašavamo otvorenje. Staza je postavljena na ulicama Dubrave. Bila je dugačka 1150 metara te imala 31 slalom vrata i dodatna 24 čunja za obilaženje. Natjecanje se sastojalo od tri vožnje, pri čemu se za konačni plasman zbrajaju vremena dviju najboljih. U igri za naslov prvaka u ukupnom poretku bila su tri vozača. Nenad Damarija vodio je sa 71 bodom, Dario Merlić kasnio je 10, a Matej Radovanović 19 bodova. Pobjeda na utrci nosi 20, drugo mjesto 15, treće 12 i tako dalje. S obzirom na bodovnu prednost, jasno da je Damarija bio prvi favorit, no stvari su za njega vrlo brzo pošle krivo. Tehnički kvar na auto Bianchiju s kojim se natječu i Nenad i Iva Damarija dogodio se čak dva puta u istom danu. Iako je uložen ogroman napor, hrvatski reprezentativci s nedavnih FIA Motorsport igara ovaj put nisu imali šansu boriti se za bodove. Merliću i Radovanoviću otvorila se lijepa prilika, a nju je znao iskoristiti vozač zagrebačke Zanatlije, koji je u svom Fiatu 127 odvozio dvije najbrže vožnje dana i zasluženo odnio pobjedu iz vrbovečke Dubrave. Prva mu je vožnja bila nešto slabija, ali s 1.09.5 u drugom i 1.10 u trećem izlasku na stazu došao je do svoje treće ovo sezonske pobjede, a time i do naslova prvaka. Auto je stvarno danas bio na visokoj razini i ja sam bio dosta dobar, tako da stvarno prezadovoljan i vožnjama i autom i stazom i organizacijom, stvarno svaka čast. Konkurencija bila jako velika, nažalost Nenada Marija bio favorit sad za osvajanje naslova, ali njemu se auto pokvario i jednostavno to su utrke. Jako mi je žao jer mislim da je jedan od najboljih vozača u Hrvatskoj općenito, definitivno. Tako da mi je samo čast što sam eto, ispred njega, makar zbog njegovog kvara, ali stvarno ja sam presretan. Pored generalke, Dario je ove godine prvak svoje klase 4, ali i prvak među juniorima. On i Radovanović osvojili su u toj konkurenciji isti broj bodova, ali Merlić ima veći broj pobjeda kroz sezonu. Vozeći Seat Ibicu, Matej je utrku u Dubravi završio na trećem mjestu, tako da je treći i ukupno, dok je Damarija ove godine srebrni. Ipak ima i Radovanović jednu titulu, onu u klasi 6.
Super, sve u svemu dobra sezona, puno trka, dobra konkurencija i dobra ekipa. Pa mislim, bile su neke minijaturne greške, nisu to bile neke prevelike da sam izgubio po par sekundi. Pa ovak, staza ko staza je meni super, malo je skliska, ali ništa što bi predstavljalo neki veći problem. Jako konstantne vožnje prikazao je Daniel Šimunović iz autokarting kluba Fly with Coleman u Citroenu Saxo. Sva tri puta bio je na vremenu od 1 minute i 11 sekundi pa stigao do drugog mjesta na ovoj utrci u generalnom plasmanu i do pobjede u klasi 5. Više nego zadovoljan, nisam očekivao uopće takav rezultat. To je moja nova disciplina i super sve. Top staza, dobra, brza, skliska, što paše mom autu i vidimo se na godinu u ovoj disciplini ponovo. Prvak klase 5 je Igor Bogović koji vozi za SAK Samobor. Na utrci u Dubravi on je u Peugeot 106 zauzeo 5. mjesto generalno i za Antonija Hernauta u Fiatu 127 iz Župe Dubrovačke. Malo smo se smrznili ujutro, sad je malo bolje. Malo sam možda pazio previše, neke greškice i tako, mogle biti bolje, zeru bolje, ali ok, opet ok, sezona je bila malo zeznuta, ali evo, zdržali smo sve, čitavo sve na mjestu. Šesti je bio Ivica Malić, sedmi Goran Sruk, koji je bio najbrži od vozača iz klase 3. Prvenstvo je u toj klasi već ranije osigurao Ivan Dropučić iz kluba Fly with Coleman. Pa utrka je bila dobra, organizacijski ovoga, evo, zahvalio bi Zinki ovoga što me pozvala, inače nisam ni mislio voziti. Vozi sam ovu trku i u Prelogu i u Dubravi zapravo. I to je to što sam vozio do ove sezone. Na pobjedničkom postolju klase 2 stajali su Fran Kranjac, Antun Laušin i Marko Palijan. Zanimljiva borba predstavnika triju generacija. Titulu prvaka te klase ove godine ponijela istinska hrvatska autoslalom legenda Antun Laušin iz Samobora. Dosta mi je bilo i treće mjesto, međutim evo i drugo je još bolje, da ne velim iznenađujuće i velim zadovoljan sam. Sezona je bila dobra, da ne velim borbena sa mladićima, svim daleko, daleko mlađim od mene. Danas se pojavili neki novi ljudi koji su htjeli malo, da ne velim, onemogućiti mi taj rezultat, ali velim, ja sam imao više sreće i napravili dobar rezultat. Pobjednik utrke u klasi 1, a također i prvak za ovu godinu, je još jedan vozač zanatlije, Filip Agić. Rezultat je dobar, staza je bila izazovna, dosta sklisko i napeto, borba u klasi koji sve utrke ove sezone, ali evo, na kraju uspio sam pobijediti, tako da jako sam zadovoljan i sve super. Organizacija je odlična, sve po rasporedu, po satnici i čak smo imali dva treninga jer je bilo dosta vremena, završili smo prije mraka. Nije bilo kiše ni snijega, tako da super. U klasi 7 ovaj put nažalost nastupio samo jedan vozač, Nikola Vatović. Prvo mjesto u prvenstvu pripada pak Mariju Baroviću. U konkurenciji vozačica još jedan naslov prvakinje u svoju bogatu kolekciju može dodati Iva Damarija, bez obzira što zbog kvara na automobilu nije vozila zadnju utrku. Pobjednica ove utrke bila je Ivana Robić-Cavor ispred Kristine Harapin i Dalile Delimehić. Pa ja sam jako zadovoljna s obzirom da još nemam niti jednu pobjedu u slalomu, danas izvrsna staza, vrijeme je ok, eto, prvo mjesto u ženama. Pa zadovoljna sam, bilo je dosta izazivno zbog skliske staze, više manje sve što sam očekivala sam postignula, tu evo izgleda da se sa skliskim i hladnim uvjetima moram još malo boriti, ali sve u svemu zadovoljna i sa ekipom u boksu, organizatorom, sa cijelom utrkom. U konkurenciji klubova pobjedom na nagradi Dubrave do titule je došao Fly with Coleman ispred Samobora i zanatlije. Na kraju ovog dana u Dubravi, kao što smo već čuli, vladalo je veliko zadovoljstvo natjecatelja, ali i organizatora. Ja bih prvo istakao suradnju sa lokalnom upravom ovdje, dakle sa općinom Dubrava, na čelu sa kompletnom ekipom i gospodinom Okrošom kao načelnikom, s kojima već treću godinu vrlo uspješno surađujemo i u organizacijskom smislu zajedno s njima i njihovim velikim angažiranjem mi smo napravili još jednu priredbu, rekao bih onako kako to Autoklub Delta uobičajeno radi. Znači, podržavamo to, su organizatori smo, počašćeni smo što opšte u ovom našem malom mjestu
možemo gledati takve utrke. Odlično je utrkom i organizacijom, sve je bilo na nivou, ja mislim da nema nikakve primjedbi, da je sve bilo super. Mi smo zadovoljni, nadam se da su i vozači, vozačice i članovi autokluba zadovoljni s nama isto tako. Zahvalio bih se svima koji su sudjelovali, posebno našim vatrogascima, djelatnicima hitne pomoći, policije, djelatnicima komunalca i ostalima djelatnicima općine i svima koji su sudjelovali u ovoj organizaciji Autoslavom. Prošlo je sve ok, tehnički odustao jedan auto zbog tehničkog kvara. Vožnje su prošle ok, velim, bez izljetinja, hvala Bogu, bez nekakvih incidenata. Pa zahvalio još jedan put velim općini Dubrava na suradnji, nadamo se opet i do godine i dugogodišnjoj suradnji. Zahvala svom žiriju, ljudima u uredu, sucima i svima mojim, koji ja sam bio direktor danas, svim mojim pomoćnicima, i to je to. Za autoklub Delta sezona još nije gotova. Relijaši imaju poziv za reli show u Čazmi. To je makadamski rally show kojeg isto organiziramo po treći put na istoj stazi za koju vozači kažu da najkvalitetniji makadam u Hrvatskoj kojeg su ikad vozili. Uz grad Čazmu priključila se Bjelovarsko-bilogorska županija, pridružila se općina Ivanska, i ono što treba isto možda naglasiti, ove godine to u terminu koji se će biti zajedno u vremenu kad je i čuvena božićna bajka nedaleko od Čazme u Grabovnici.